Na veliki otpor u javnosti ovih dana naišao je prijedlog zakona Hrvatske vlade o strateškim investicijskim projektima, a za koji mnogi upozoravaju kako omogućava rasprodaju hrvatskih prirodnih bogatstava. Zakonu su se usprotivili sindikati, Savez potrošača, stranke, članovi građanskih pokreta, nevladinih udruga te sami građani na društvenim mrežama, ali i Hrvatska biskupska konferencija. Kako upravo istočna Hrvatska obiluje prirodnim resursima koje vlada navodno namjerava rasprodati, te tako napuniti opustošenu državnu blagajnu, protiv novog zakona u njegovom trenutačnom obliku je i Osječko-baranjska županija. Kritičari prijedloga zakona odbacuju i tvrdnje kako je njegova svrha omogućiti investitorima da na puno brži način ostvare svoje investicije. Smatraju kako se vlada prema imovini države ponaša kao da je to njihovo osobno vlasništvo, te kako je ostavljeno previše mjesta za manipulacije. Župan Vladimir Šišljagić kazao je pak kako se slaže s namjerom zakona, no kako su mu potrebne brojne izmjene. Kroz saborsku proceduru ja očekujem da ovaj zakon upravo u ovim spornim dijelovima maksimalno zaštiti hrvatsko nacionalno blago, ali istodobno ono što je problem hrvatskog društva, bolje rečeno hrvatskog gospodarstva, da i omogući investitorima ulaganje, otvaranje proizvodnih pogona i otvaranje novih radnih mjesta.